što je endoskopska retrogradna kolangiopanokreatografija. Endoskopska retrogradna kolangiopankreatografija je medicinski postupak koji liječnik može preporučiti za dijagnosticiranje problema u žučnim kanalima povezanim s gušteračom i jetrom. To je korisno i za diagnozu, i za liječenje, a odvija se u bolnici ili kliničkom okruženju. Sam test može trajati i do dva sata. A pacijent će morati provesti neko vrijeme u klinici prije i nakon pregleda. Preporučljivo je uzeti pola ili cijeli dan za slobodno vrijeme kako biste napravili vrijeme za postupak. U endoskopskoj retrogradnoj kolangiopanokreatografiji liječnik umetne endoskop kroz usta kako bi pristupio žučnim kanalima to je niz jasnih slika koje liječnik može upotrijebiti za procjenu zdravlja unutarnjih organa pacijenta. Liječnik može uočiti žučne kamence, tumore i druge probleme koji se mogu endoskopski ukloniti. To omogućuje vrlo brzu intervenciju, umjesto čekanja drugog postupka kako bi se riješio problem. Nakon što liječnik uspješno postavi endoskop, sljedeći korak je uvođenje kontrastnog materijala. Kako boja protječe kroz žučne kanale, tehničar može uzeti niz rendgenskih zraka kako bi ga pratio dok se kreće kroz tijelo. To može omogućiti liječniku da identificira probleme kao što su blokade, curenje, upala i drugi problemi koji mogu uzrokovati pacijentovo stanje. Nakon završetka endoskopske retrogradne kolangiopankreatografije, liječnik može poslati pacijenta na oporavak radi praćenja. Pacijenti će možda trebati endoskopsku retrogradnu kolangiopankreatografiju ako se pojave ponavljajući bolovi u trbuhu, žutica i druga pitanja koja ukazuju na problem žučnim kanalima. Rizici osnovnog testa su niski, iako neki pacijenti mogu osjetiti alergijske reakcije na kontrastni materijal. Bolesnici s poznatim alergijama na školjke ili i moraju se pobrinuti da njihovi liječnici budu svjesni jer to može utjecati na reakcije na kontrastne boje. Ako liječnik ukloni kamenje ili izrasline, rizik od zahvata može se povećati, jer pacijent može biti skloni upalama ili infekcijama zbog invazivnije prirode zahvata. Liječnici daju lijekove kako bi pacijenti bili udobni tijekom endoskopske retrogradne kolangiopankreatografije, zbog čega moraju čekati nakon testa. Medicinska sestra mora pratiti pacijenta na znakove loših reakcija na lijekove. Kada je pacijent potpuno budan i oprezan bez znakova komplikacija, liječnik može odobriti oslobađanje pacijenta. Pacijenti koji se pripremaju za endoskopsku retrogradnu pankreatografiju trebaju biti svjesni da moraju proći test na prazan želudac i možda će morati prilagoditi lijekove, što bi trebali raspraviti sa svojim liječnicima. Liječnik također može pružiti informacije o vremenu tako da pacijenti mogu planirati unaprijed za vožnju do i od postupka, slobodno vrijeme i druga pitanja.